Sve više djece vrijeme provodi ispred ekrana, umjesto u igri na otvorenom. Osim što je zabavno, provođenje slobodnog vremena vani ima mnoge fizičke, mentalne i društvene dobrobiti. Važno je za motorički razvoj djece usađivanje navika tjelesne aktivnosti, a bitno je i zbog unosa dovoljne količine vitamina D u organizam koji utječe na imunitet i zdravlje vašeg djeteta. Slobodno vrijeme sa svojim mališanom najradije provodimo na otvorenom. Srećom imamo svoje dvorište, pa zato iskorištavamo svaki slobodni trenutak da zapravo budemo vani. Otkako je prohodao, moj sin više voli boravak na otvorenom, tako da što više izlazimo van ili u parkić ili u dvorište, lakše se zabavi igrajući se ili u pješčaniku, vozeći svoje autiće. Tijekom ljeta, preko ovih najvećih vrućina, oko 2-3 poslijepodne, nastojali smo biti u kući. On u to vrijeme zapravo i spava, pa je to bilo dobro. A onda predvečer, kad bi malo zahladilo, opet smo izlazili van. Ali što laganije odjeveni, obično samo kratka majica i pelena. Prešli smo čak na pelene hlačice, osobito stoga što je u tijeku odvikavanje, odnosno učenje na tutu, pa je lakše skinuti pelene hlačice od običnih, a opet nema nezgoda u gaćice. Najmanja briga oko presvlačenja za roditelje, a za bebe najudobniji izbor su pelene gaćice. Bebama je potrebna pelena koja će sačuvati kožu suhom, ali i ostaviti slobodu pokreta za bezbrižnu igru. Vi se pobrinite da iskoristite svaki slobodan trenutak za uživanje u preostalim vedrim danima, a pelene gaćice će se pobrinuti da ti trenuci prođu što opuštenije. Osvijestite dobrobiti boravka na zraku vašoj djeci još od najmlađih dana.